Petogodišnji taksist pred mirovinom zasigurno će još dugo pamtiti vožnju od Osijeka do Dormanaca. Kada je svog putnika odvezao do željenog mjesta, uslijedio je napad. Prema riječima policije, srednjovječni muškarac je najprije od vozača taksija zatražio novac uz prijetnju nožem. Potom je došlo do naguravanja, pri čemu je taksist teško ozlijeđen. Napad je prijavio te potražio liječničku pomoć u Našičkoj bolnici. Taksist je teško ozlijeđen, znači zaprijetio je taksistu hladnim oružjem kad ga je doveo u Normance i nakon toga ga je napao, taksist je zadobio prijelom ruke. Detalje ovog nesvakidašnjeg napada policija još uvijek istražuje. Osječki taksisti ističu kako se na sreću ne susreću često s napadima, no da neugodnih situacija ipak ima. A policija je proteklog tjedna razotkrila skupinu od 5 muškaraca s područja Baranje koji su tijekom godine počinili čak 17 teških krađa u Osijeku, Čepinu i Belišću. Petorica muškaraca u različitim skupinama su znači provaljivali, nije uvijek bila ista kombinacija. Istodobno oni su izvršili 6 provala u kuće na području policijske uprave Vukovarsko-srijemske. Policija je pronašla i drsko kraljivca 14-godišnjaka koji je napadao žene u blizini Vinkovačke ulice i krao im torbice. A upravo se u toj ulici na benzinskoj crpki u petak dogodilo razbojstvo, gdje je još uvijek nepoznati počinitelj uz prijetnju vatrenim oružjem otuđio više 1000 kuna.